Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Želite li uljepšati svoj dan? Kliknite na svijetljepote.hr. Naša priča o Zagrebačkom sajmu Dani ljepote započinje na izložbenom prostoru tvrtke Daniel Cosmetics. Zapravo vrlo logično, jer baš je taj izložbeni prostor svojom veličinom i raznolikom ponudom privlačio brojne posjetitelje i bio njihova prva stanica. Zastupnici smo više od 50 svjetski poznatih brendova, što nam je pomoglo da zabilježimo visok poslovni rast, pogotovo u 2014. godini. Čak 50 brendova. Zvuči dojmljivo, zar ne? Ipak naša je današnja priča prekratka da bi u njoj mogli spomenuti sve što je u ponudi tvrtke Daniel Cosmetics. Od spomenutih 50 brendova istaknula bih one najprepoznatljivije. To su IBD, Ardell i NYX, za koje smo na ovom sajmu pripremili zanimljive prezentacije. A baš su spomenute prezentacije privlačile posjetitelje u velikom broju. Zanimljivosti u istinu nije nedostajalo. Posjetitelji su bili u prigodi upoznati rad Colina Grintenera, master edukatora brenda Ardell na području ugradnje umjetnih trepavica. Također, kada govorimo o brendu IBD, čast mi je istaknuti kako je naša gošća po drugi puta na sajmu Dani ljepote, master edukatorica Alison Bennett. To je ekipa koja je našim posjetiteljima omogućila potpuni beauty makeover. Ardell is one of the largest brands that American International Industry has. They've been around since the early 70s. The trend right now is really individual. People really like to change their look, so you can go from a nice, easy, natural day look to a very dramatic evening look. I've had a lot of people at this show really appreciating the natural look, something they can do every day, as opposed to like a really heavy makeup. They're going a little bit more natural, I've noticed here. Really enjoying and playing a little bit with them and realizing how different you can make a natural look work for you. Right now, the big trend is gel polish and different designs you can create with gel polish. Anything from just simple lines to really dramatic. A lot of them like them a little shorter, nothing too long and crazy. A shorter nail, kind of just a simple design, nothing too far outside of the box. Događanja je bilo mnoštvo. Američki make-up brand NYX na sajmu su prezentirale profesionalne vizažistice i zadovoljni smo što je ovaj način promocije privukao velik broj zainteresiranih posjetiteljica. Razigrani svijet boja uvijek i iznova privlači, a želje su najrazličitije. Traže puno savjeta, hoće da im se pokazuje najviše obrve, to je dosta bitno kod tih curica. Malo zrelije osobe dolaze po savjete za nanošenje korektora, nanošenje boj pudera, na primjer. Na izložbenom prostoru tvrtke Daniel Cosmetics frizerske prezentacije privlačile su velik broj znatiželjnika. U segmentu frizerstva predstavili smo talijanski brend Elgon, čije su proizvode praktičnim radom posjetiteljima prezentirali i frizerski kreativci Akademije Šobota iz Beograda. Prezentujemo celu kolekciju Elgonovih proizvoda i radimo i neke tehnike koje su interesantne, jer sama prezentacija proizvoda je mnogo interesantnija uz prezentaciju i neki tehnika šišanja, finiš oblikovanja kose. Radili smo dosta punđi, kovrđanja, zanimljivih šišanja. Elgon je firma koja radi s profesionalcima i oni prate upravo trendove koji su neophodni profesionalcima. I uglavnom prate ono što je trenutno aktuelno u svetu frizerstva. Zadovoljstvo gostiju iz inozemstva bilo je očito. He's really done a lot to bring in our product line and open it up to Croatia and to the whole market here to really let people have a great opportunity and fun with their different looks. I come here and I work with Daniel Cosmetics, and between last year and this year, he's seen amazing growth as far as his show presence and everything. They're an amazing company to work with, very gracious hosts. I would love to come back next year. I have a great time here. I really do.
Suradnja s brojnim svjetskim brendovima, kvaliteta, potpunost usluge i briga za klijente. Nema sumnje, budućnost poslovanja tvrtke Daniel Cosmetics je osigurana. Istaknula bih kako naš asortiman zainteresirani klijenti mogu pronaći kod naših distributera diljem Hrvatske, a posebno smo zadovoljni suradnjom s tvrtkom Diviana Cosmetics iz Rijeke. Također, naša je cjelokupna ponuda predstavljena i na web shopu. Sajam Dani ljepote važan je segment poslovanja. Izlaganja na sajmu poput ovog vrlo su važna jer nam omogućuju promociju kroz praktičan rad i direktan kontakt sa postojećim i potencijalnim budućim klijentima. Brojka od 50-ak ekskluzivnih svjetskih brendova bila je pravi izazov za posjetitelje sajma Dani ljepote, ali i za našu vrijednu ekipu. Stoga vam za kraj današnje reportaže najavljujemo nove beauty priče s izložbenog prostora tvrtke Daniel Cosmetics.